Ajde, letak, dajte, letak, dajte. Za Zagor, pa normalno da se Zagor je... Energetska učinkovitost škola. Znači, preko ministarstva graditeljstva 9 škola je obnovljeno u vrijednosti preko 73 milijuna kuna i mislim da je to ono što moramo izdvojiti, jer ulaganje u škole, ulaganje u budućnost, ulaganje u djecu je u stvari ulaganje u gospodarstvo, razvitak i to je ono gdje ćemo biti 2025. i 2030. a negdje gdje smo bili 45. i 91. Znači, trebamo povijest pustiti povjesničarima, a mi se zalagati za budućnost. Upravo ulaganje u škole je naša budućnost. Drugi projekat koji treba izdvojiti, ministrice Divjak, je centar kompetencije, projekat vrijedan 100 milijuna kuna, 30 milijuna ministarstvo obrazovanja i mislim da to treba izdvojiti uz, naravno, treba stalno to spominjati, a to je veleučilište, jer za vrijeme mandata, zahvaljujući izričito našemu dekanu Nenadu Sikirici i ministrici je uspješno završen taj projekat, a koliko znači visoko obrazovanje mislim da ne trebamo posebno pričati. Trenutno, evo, do prošle godine imamo aktivirani 342 klizišta u vrijednosti procjena oko 112 milijuna kuna. To su ogromni novci, naravno da to županija, općina, gradovi ne mogu sami sanirati. Moramo tu napomenuti da upravo preko ministarstva graditeljstva, preko Hrvatskih voda, zahvaljujući ministru Štromaru koji je bio župan i koji zna koji su to problemi, možemo reći da se krenulo i preko Hrvatskih voda, kao što rekao, preko Županijske uprave za ceste, preko ministarstva u sanaciju. Naravno da ne možemo sanirati sve isti tren, ali bitno je da su oni klizišta koja su veća, da su se počela sanirati, a naravno i prošle godine, evo baš u ovom trenutku, povjerenstvo, komisija provjerava i obilazi i one natječaj, ako se sjećate, koji je objavljen prošle godine početkom za klizišta na gospodarskim objektima, tako i da su tu osigurana sredstva preko ministarstva graditeljstva i tu će biti jedan dio gospodarskih zgrada omogućen ljudima da kupe ili plate rekonstrukciju kuća. Ne vrlo važna, nego jedna od najvažnijih mjera za demografiju, jer onaj koji je uzeo poslov stan, koji je uzeo kredit za stan, sigurno će ostati na tom mjestu, sigurno će ostati u Zagorju i neće se iseliti. Trenutno, evo to se vidimo natječaj, 16 poslovnih stanova je iznajmljeno kupljeno u županiji, s time da evo ide natječaj dalje, imamo naznake da će se poslovnih stanovi graditi na području Krapinsko-zagorske županije u Kumrovcu i mislim da i drugim dijelovima, mislim da je to jedan stvarno hvala jedan projekat, jer pomoć, opet ponavljamo, škola, mladi, to je budućnost Zagorja, svake općine, iako kako ona mala bila i naravno na kraju krajeva i Hrvatske i gospodarstva u cjelini. Ljudi će misliti da mi nismo objektivni, ali ja postavljam pitanje svima vama i svima nama. Imamo 21 ministarstvo, nabrojite mi 5 ministara. Ali ako spominjete ministarstvo graditeljstva, ministarstvo obrazovanja, ja mislim da nema osobe u Hrvatskoj koji ne zna ko vodi ta ministarstva i to samo po sebi vam govori efekt. Ta dva ministarstva bez malo skromnosti i da sada pretjerujemo, ali mislim da jedno i drugo ministarstvo je napravilo izvrstan posao i kada to sve skupa gledamo, mislim da stvarno možemo reći da Hrvatska i Zagorje da se voli radom, jer možemo pričati o domoljublju, možemo pričati o svemu i treba pričati, ali moramo svi skupa raditi za našu djecu, za naše unuke, jer vrijeme ide, imamo 30 godina državu, a mislim da mogli smo svi skupa jako puno više i treba se primiti rada, treba voljeti rad, raditi iz ljubavi i onda ćemo imati rezultat.